Ankica Zmajić u starim Perkovcima 90. je osnivala HDZ. Svoje Perkovce ne zaboravlja, pa je danas ondje predsjednica temeljnog ogranka HDZ-a, a ujedno i 6 mandata općinska načelnica u Vrpolju. U prošlom sazivu bila je i saborska zastupnica. S obzirom na bogatu političku karijeru, možemo reći Ankica za sve izazove. Dobar dan svima. Sve vas srdačno pozdravljam. Izuzetna mi je čast biti po drugi puta na listi Hrvatske demokratske zajednice u našoj 5. izbornoj jedinici. Izbornoj jedinici koja je kao i Republika Hrvatska u ovo proteklo razdoblje susretala se s mnogobrojnim izazovima. Ali zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske na čelu s Andrejem Plenkovićem sve izazove smo prošli. Kao dugogodišnja općinska načelnica koja imam puno iskustva u lokalnoj samoupravi, odgovorno tvrdim da revitalizacija, da demografsko oživljavanje, da sve ono što smo zajednički provodili i provodimo u našim lokalnim sredinama za naše lokalne razine, da smo omogućili našim mladima da ostane živjeti u našem ruralnom području. Kao žena i majka zalagat ću se za demografsku obnovu i za obitelj. Da naši mladi ostanu u Republici Hrvatskoj, da mi majke za svako naše rođeno dijete ostvarimo godinu mirovinskog staža. Nadalje, smatram da odgovorno upravljanje od europske razine, od nacionalne razine, županijske, gradske i općinske mogu samo velike stranke u današnje vrijeme. One stranke koje imaju iskustvo, stranka koja ima kvalitetne ljude, stranka koja u prošlosti je ostvarila izuzetne rezultate i koja ima viziju za budućnost. A to je upravo Hrvatska demokratska zajednica. Idemo ponovo u pobjedu i spremni smo za sve izazove.